Nacrt za retrospektivu Hrvoja Marka Peruzovića naziv je izložbe koja je otvorena u Muzeju Mimara. Izložba kroz odabranih stotinu dijela prikazuje 25 godina bogatog autorovog slikovnog stvaralaštva. 25 godina je obljetnica i koja je bila i povod ujedno za ovu nekakvu mini retrospektivu, jer nismo zapravo uspjeli sve niti prikazati zbog ograničenosti prostora. Teško je sad sažeti svih tih 25 godina. Ja sam vrlo često mijenjao načine rada, eksperimentirao, tražio. Osim svjetovnih tema, dio svoga rada posvetio je i sakralnoj tematici kroz koju je ostvario brojna djela. Sakralno me zanima prije svega kao vjernika, a onda osim toga i kao likovnog umjetnika. Sakralna umjetnost danas je veliki izazov zapravo, jer treba biti oprezan da čovjek ne sklizne u nekakvu patetiku, u nekakvu banalnost, a opet tako treba i biti oprezan da ne ode u nekakvu apstrakciju i u nekakve duhovne sfere koje ljudima nisu razumljive. Tako da treba naći mjeru. Znači, sakralna umjetnost ima svoju određenu funkciju, a to je da vjernika na neki način pobudi na razmišljanje, da mu probudi vjerske osjećaje, da ukaže na transcendenciju. Predstavljeni su umjetnikovi radovi od najranijih studentskih dana na Zagrebačkoj likovnoj akademiji pa sve do nedavnih slikarskih ostvarenja. Kroz dugogodišnji rad pratio ga je likovni kritičar Stanko Špoljarić, koji je i odabrao djela za ovu izložbu. Gradeći zapravo sliku, uvijek insistira na toj atmosferu jednog pomaka od jednog doslovnog realiteta. Baš u toj preobrazbi motiva on stvara neka stanja i situacije koje mu daju jedan istinski prizvuk autentičnosti, jedne vlastitosti zapravo izraza koji gradeći i figurativne kompozicije uvijek uspije donijeti onaj naboj i emotivni i likovno zreli i dakako jedan vid prave umjetničke uzbudljivosti. Izložbu možete pogledati u Muzeju Mimara do kraja ožujka.